Što je test serumskog estradiola? Test serumskog estradiola je test krvi koji se koristi za procjenu da li nadbubrežne žlijezde, placenta i jajnici funkcioniraju ispravno. Također se može koristiti za procjenu mogućnosti tumora jajnika, za praćenje učinkovitosti hormonske nadomjesne terapije kod žena u menopauzi ili za praćenje žena koje mogu imati visokorizični trudnoću. Žene koje pokušavaju zatrudnjeti, ali imaju problema s plodnošću, mogu također imati test cerumskog estradiola za procjenu razvoja folikula prije postupka gnoidebe. Neki muškarci također mogu proći ovaj test krvi za pomoć u dijagnosticiranju tumora koji proizvode estrogen. Normalne razine estradiola u žena prije nego što se podvrgnu menopauzi su između 30 i 400 pikograma po mililitru pg/ml Nakon menopauze žena može imati razinu estradiola između 0 i 30 pg/ml Smatra se da je normalan raspon estradiola kod muškaraca između 10 i 50 pg mililitar. Ako test serumskog estradiola pokaže da pacijent ne ulazi u normalni raspon estrogena, to ne znači automatski da imaju zdravstveno stanje. Iako može pomoći u dijagnozi Test ne ukazuje nužno na konačan uzrok abnormalnih razina estrogena. Mnogi drugi čimbenici mogu utjecati na razinu estrogena pacijenta, uključujući prirodne dnevne fluktuacije. Na primjer, dnevna razina estrogena u žene varira, ovisno o njenom menstrualnom ciklusu i je li trudna. Osim toga, ekstremna izdržljivost sportaša će također imati tipično niže razine estrogena kao i oni koji imaju anoreksiju poremećaja prehrane iako mnogi faktori mogu utjecati na rezultate testa imajući nižu ili višu razinu od normalne razine estrogena prikazanu u testu serumskog estradiola liječnik može istražiti moguće i agnoze Bolesnici niž razine mogu patiti od stanja poput neuspjeha jajnika, turnerova sindroma ili sindroma policističnih jajnika, sindrom policističnih jajnika. Niž razine također mogu ukazivati na neuspješnu trudnoću, hipogonadizam ili hipopituitarizam, do kojeg dolazi kada se smanjuje proizvodnja hormona u hipofizi. Pacijenti s previše estrogena mogu patiti od stanja kao što je hipertireoza, ciroza ili ginekomastija, koja se javlja kada mužjak ima povećane grudi. Više razine također mogu ukazivati na tumor u nadbubrežnoj žrlijezdi, jajnicima ili testisima. Neki lijekovi također mogu utjecati na razinu tako da pacijenti koji će se podvrgnuti testu serumskog estradiola trebaju izvijestiti liječnika o svim lijekovima koje uzimaju. Konstracepcijske pilule i hormonska nadomjesna terapija mogu utjecati na rezultate ovog testa. Prije vađanja krvi liječnik će omotati vrpcu oko nadlaktice i sterilizirati kožu. On će zatim ubaciti iglu kako bi prikupio krv i poslati uzorak u laboratori na ispitivanje. Rijetko, pacijenti koji se podvrgavaju testu serumskog estradiola mogu osjetiti nesvjesticu, pretjerano krvarenje ili infekciju.